Ukoliko se ovih dana zateknete na Korzu, možda ćete susresti majstora Mrkonju ili Kosjenku. Dio je to likova iz priča Ivane Brlić-Mažuranić, čiji rođendan i ove godine obilježavamo u sklopu manifestacije U svijetu bajki. Dobra je prilika evo da bar građani grada Slavonskog Broda i djeca Broda i Brodsko-posavske županije dođu, obiđu ove naše umjetnike koje evo, na ovaj način pokazuju one likove o kojima je pisala Ivana. Uspješno su ih utjelovili naši Brođani. Ja sam Darija Vlajnić, utjelovljujem lik majke iz dijela Šuma Striborove Ivane Brlić-Mažuranić. Moje ime je Matisa Funđić i ja sam evo majstor Mrkonja. Ja sam Dora Pejić i ovdje sam Šegrt Lapić. Ja sam Ivan Knežević, predstavljam Jagora iz Ivanine pripovjetke Jagor. Karlo Vranješ i glumim Potjeha iz Ivanine priče kako je Potjeh tražio istinu. Ja sam Jelena Jelavić i ovdje predstavljam Kosjenku iz Ivanine bajke Regot. Za sve posjetitelje tijekom cijele manifestacije ovi će zanimljivi likovi pokazati koje su njihove uloge u bajkama. Šegrt Hlapić, to je dječak koji je zapravo teran od strane majstora Mrkonje da radi teške poslove. Jagor je dječak koji je živio sa svojim ocem i maćehom i jako je volio svoje životinje. On je živio u šumi sa svojim didom i dvojicom braće i on je tražio istinu, a da li je našao tu istinu morat ćete sami saznati ako pročitate djelo. No u isto vrijeme naučiti male Brođane nekim novim vještinama u interaktivnim radionicama. Djeca koje dođu mogu također okušati se u tome kako je to možda popravljati cipele, čistiti ih. Pokušavamo djecu usrećiti tako što ćemo im nacrtati nekakve motive po rukama, srce, zvijezdice i tako. I ovdje pletemo narukvice. Baš mi drago što se neko baš zbog Ivane Brlić-Mažuranić potrudio tako nešto napraviti u ovih dana. Jesi čuo za Šegrta Hlapića? Reci mi evo što trenutno... Dao sam taj crtani. Treba to poticati njegovat kod djece i tu ljubav prema čitanju i maštu i evo uključivati se koliko ko može prema svojoj dobi. Sve je nadopunila i degustacija proizvoda članova klastera Slavonska košarica. To je tek dio ponude u Slavonskom Brodu u sklopu manifestacije U svijetu bajki Ivane Brlić-Mažuranić. Iako ove godine nema masovnih posjeta djece iz raznih hrvatskih gradova kao ni većih okupljanja, Gradska turistička zajednica konstantno ulaže u unapređenje ponude za vrijeme svijeta bajki, no i u sve ostale dane u godini za posjetitelje željne kulturnih atrakcija. Imaju priliku ući u šumu Striborovo, to je naš najljepši park, to je park Klasje, gdje su postavljene određene instalacije i ja sam siguran da će to biti interesantno i za djecu grada Slavonskog Broda i za one koji će to pratiti virtualno. Ono što me posebno veseli da radovi na kući Ivane Brlić-Mažuranić dobro napreduju. Grad standardno, kažem, može ponuditi ovaj najljepšu šetnicu, najljepši trg naše Korzo, najljepšu splavarsku i jedinu takvu ulicu u Republici Hrvatskoj, najljepšu plažu. I ono što smo posebno ponosni, to je naša tvrđava gdje trenutno radimo na tri velika projekta. I to izgradnje infrastrukture, zatim kuće tambure Slavonske notne bajke, kao i izgradnje zvjezdarnice. Broj turističkih posjeta ove godine nešto manji zbog koronavirusa. Brojke su sad, kad kažemo, 7208 noćenja je bilo do sada. To je u odnosu na 2019. koja je bila izuzetno dobra jer je bilo 43.000 i nešto noćenja. To je pad od nekih 18%. Ali kad uzmemo na odnosu na prošlu godinu kad se pojavila korona i to, ovo je sad ipak povećanje od 8% u odnosu na 2020. godinu. Znači da je nekakav pozitivni pomak i to je dobro. Posljednjih 10 godina u gradu raste broj smještajnih kapaciteta. Danas imamo 825 ležaja. 1/3 čini hotelski smještaj, a sve veći broj privatnih iznajmljivača. Kako bi im olakšali poslovanje i učinili ih vidljivijima, turistička zajednica grada u završnoj fazi postavljanja turističke signalizacije za vlasnike komplementarnih smještajnih objekata. Tako da će uskoro na 4 državne ceste biti postavljeni svi putokazi za sve naše iznajmljivače, tako da će se i oni ljudi koji dolaze u grad lakše snaći doći do svoje sobe i do svog ležaja. Uz obnovljenu kuću obitelji Brlić, nove atrakcije u tvrđavi te još veći broj smještajnih kapaciteta, Slavonski Brod će biti još poželjniji na karti važnih destinacija kulturnog turizma.